U osnovnoj školi Solina trenutno 12 učenika izučava turski jezik. Ova škola je prošle godine već dobila jednu interaktivnu tablu koju učenici koriste za izučavanje engleskog i turskog jezika. Među njima je i Medina Muminović, kojoj je interaktivna tabla svakodnevna pomoć u nastavi. Je li zabavnije učiti uz interaktivnu? Pa jeste, zabavnije, interesantnije, sve mi je lakše naučiti uz tu pametnu tablu. Koji jezik? Ja izučavam turski jezik. Turski jezik se u ovoj školi izučava od prošle školske godine. Kroz igrice i zadatke koji se sa računara projektuju na ovom tehničkom uređaju, djeca mogu na zabavan, lak i njima prilagođen način savladavati gradivo. Za školu ovakve i slične donacije puno znače. Ponosni smo i čast nam je što je naša škola domaćin ovakvog skupa. I nadamo se da ćemo na dostojan način obilježiti ovaj dan. Cilj donacije je da se učenicima omogući jednostavnije savladavanje i usvajanje novih lekcija pomoću najnovijih metoda i multimedijalnog pristupa nastavi. Osim osnovne škole Solina i sve ostale škole sa područja Tuzlanskog kantona u kojima se izučava turski jezik, dobit će interaktivnu tablu, rečeno je. Şöyle söyleyeyim, bizim 12 tane bildiğim kadarıyla. Što se tiče pomoći naše ovim ovdašnjim osnovnim školama, danas se nalazimo u ovoj školi, budući da ne možemo sve obići škole odjednom na području Tuzlanskog kantona. Ukupno ćemo podijeliti danas 20 pametnih tabli za škole na području TK u kojima se izučava turski jezik. To je naravno u saradnji sa našim predstavnicima Ureda za obrazovanje koji su danas ovdje s nama. Prvenstveno smo tu kako bi poboljšali saradnju i najavili kako će naše bratske škole, a imamo ih 12 sa područja općine Tuzla i kantona Tuzla ovdašnjeg, početi svoje posjete u mjesecu aprilu i svaka od njih posjetiti svoju bratsku školu u Istanbulu. Također, učenici ove škole su za goste priredili i zabavan kulturno-umjetnički program.